20. po redu događanje, naše domaće sada i u buduće, Primorsko-goranska županija, evo prvi put smo na otoku, odabran je otok Rab, to je do sad jedini otok koji smo posjetili. Samim tim što smo na otoku šaljemo i poruku da su otoci za program ruralnog razvoja od iznimne važnosti. Vidjeli smo jako puno izlagača, OPG-ova koji definitivno daju sliku da ima ogromnog potencijala za daljnji razvoj ne samo na otoku Rabu, nego na svim otocima, ne samo u Primorsko-goranskoj županiji, nego u cijeloj Republici Hrvatskoj. Pa dobro, evo jedna fantastična manifestacija za nas, otočane, Rabljane, pogotovo poljoprivredne proizvođače, naše drage OPG-ovce koji su evo na ovom mjestu, na ovaj današnji dan uz predavanja i sve ono što im je i agencija i ministarstvo imali poručiti u smislu olakšanja proizvodnje i plasmana svojih proizvoda. Dakle, jedno mjesto gdje smo uspjeli okupiti proizvođače, gdje smo uspjeli okupiti evo i gastronomsku ponudu i na taj način svim ovim mnogobrojnim turistima zapravo poslati najjasniju i najbolju poruku, a to je da evo naši otoci i naša Hrvatska proizvodi, to su kvalitetni proizvodi, ima ih, dostupni su i ja vjerujem da su gosti to prepoznali na interes i na korist evo našim proizvođačima za kojega i država i regija, normalno i grad Rab daju kroz razne programe poticaje da upravo ta proizvodnja bude brend otoka i grada kao što je Rab. Firma u kojoj radim ima proizvodnju tjestenine, keksa, kruha, pekarskih proizvoda. Moj šef ima OPG, proizvodi, uzgaja masline, proizvodi ulje. Ulje ima, to je jako važno, dobilo je zlatnu medalju u New Yorku za najbolje ulje na svijetu za ovu godinu. Danas smo imali priliku i zato mi je izuzetno drago da smo ovdje kod nas u Primorsko-goranskoj županiji u gradu Rabu na predstavljanju prvenstveno projekta predstavljanja naših domaćih autohtonih lokalnih proizvoda, većina od kojih su evo ovdje sa područja grada Raba, ali i šire Primorsko-goranske županije. U sklopu toga imali smo priliku i poljoprivrednici imaju čuti, ali i mi evo koji donosimo odluke na određenim razinama o novitetima u sklopu programa ruralnog razvoja, u svemu onome što ministarstvo čini kako bi olakšalo provedbu natječaja, kako bi olakšalo podjelu sredstava u okviru određenih mjera i naravno kako bi unaprijedilo i poljoprivredna gospodarstva i njihovo poslovanje i cjelokupni standard na ruralnom prostoru.